Bok, pozdrav iz Biovrta, odnosno iz jednog od mojih voćnjaka, gdje i ove sezone sadim mnoštvo sadnica voćaka. Vi koji pratite moje društvene mreže, odnosno profile na društvenim mrežama, vidjeli ste da sam i ove sezone imala mahnitalu nabavku voćaka i ove jeseni sam nabavila 50-ak voćaka koje evo sad već četvrti dan sadim u svoj voćnjak. Zašto? Pa jedna poslovica veli, ako misliš godinu dana unaprijed, posi vrt. A ako pak misliš 10 godina unaprijed, posadi drvo. Tu ću ja dodati, ne bilo kako drvo, posadi voćku. Eto, jer sve što sada sadim, sve što sam sada kupila, sve što sam zadnjih nekoliko godina eto, stvorila, posadila, je zapravo jedna dugoročna vizija, jedna investicija u budućnost. I vjerujem da svake godine, eto, investicija će se vratiti već kroz prvih 2-3 godine kako će ove voćke roditi, barem u sadni materijal. Ali ono što će budućih godina donijeti biti će zapravo jedno veliko obilje, biti će hrana, a zapravo sve to skupa mi donosi jednu neovisnost. Neovisnost u pogledu izbora, neovisnost u tome da imam osigurano svoje voće, u tome da viškove mogu prodati, u tome da zapravo ne trebam pognuti glavu pred svakakvim nerazumnim stvarima koje se događaju u svijetu i što sustav traži od nas, gdje su zapravo u današnje vrijeme brojni ljudi ucijenjeni i nemaju izbora. Eto, uzgojem vlastite hrane stvaramo si vlastiti izbor, stvaramo si vlastitu neovisnost. I stoga je vrlo bitno zapravo i zapravo osiguravanju zdravlja i bolje budućnosti za vlastitu obitelj je da svi shvatimo koliko je zemlja dragocjena, koliko je zemlja vrijedna i koliko je zapravo velika stvar što znamo, možemo i imamo mogućnost posaditi si i uzgajati si vlastitu hranu. To je uistinu jedan od najvećih aktivističkih činova, odnosno aktivnosti koje možete napraviti danas. Jedna tiha, mirna revolucija gdje zapravo vi postajete slobodni ljudi, gdje ne ovisite onome što će vam plasirati u trgovačkim lancima, gdje ne morate brinuti o tome na koji način je to uzgojeno, što stoji iza toga, koji ljudi su izrabljeni da bi to došlo po jeftinoj cijeni u te trgovačke lance, gdje ne morate brinuti o tome eto što govore brojni članci u novinama da hrana postaje sve nekvalitetnija, da hrana postaje sve skuplja, i da su zapravo već i lanci dostave debelo poremećeni i da možemo očekivati nekakve nestašice u budućnosti. Ovime stvaramo svoju budućnost, ovime stvaramo zapravo veliku stvar za sebe i za vlastitu obitelj. Stoga, uzgajajte vlastitu hranu, stoga posadite voćku, stoga stvorite tu bolju budućnost i za sebe, i za vlastitu obitelj, za svoju djecu, i za unuke, i za generacije koje slijede iza nas. Pozdrav iz Biovrta.